Jel živiš dolje u Studencu? Jesam. Jel
rade se šta. Aha. Šta vi kažete, to će uspjeti ova inicijativa? Već je uspjela. Već je uspjela. Dobro. Drago ovo je čuti. Broj potpisnika koji žele da narod, a ne ukrusi odlučuju. Odakle vi dolazite? Iz najljepšeg grada na svijetu. To znači iz Splita. Koliko ste tamo prikupili potpisa? 71.000. Bravo, čestite. 77. 70. Verificira. Verificira. Eto, čestite. Hvala. A kako ste došli? Individualno ili... Ne, kolektivno. Kolektivno, autobus. Bravo, drago mi je. Šibenik. Zagad. I Šibenik, sve je došlo. Sve. Neka, drago mi je. Dalmacije. Ljudi koji prepoznaju što znači borci. Thank you.
kao što smo i do sada doživjeli brojne obstrukcije tijekom prikupljanja potpisa, tako očekujemo da će biti i kasnije, međutim, kao što smo do sada prebrodili sve prepreke, očekujemo da ćemo i dalje i da ćemo na jesen imati referendum, da ćemo izglasati otkazivanje Istanbulske konvencije. Bravo! Bez obzira kako referendum prošao, mi smo napravili jednu veliku, veliku stvar. Ovim velikim brojem potpisa pokazali smo da smo senzibilizirali hrvatski narod, hrvatske građane za temu Istanbulske konvencije, za temu rodne ideologije. Kad smo na jesen počinjali sa našom inicijativom Istina o Istanbulskoj, krenuli smo sa ovim plakatom. Evo, sad ću vam pokazati. Ovaj plakat kojim smo krenuli na jesen sa našom inicijativom Istina o Istanbulskoj, na njoj piše, djevojčica se pita jesam li muško ili žensko. U školi su mi rekli da trebam odlučiti. Kad smo krenuli sa jumbo plakatima i licima i ovim plakatima po Hrvatskoj, doživjeli smo brojne kritike da to nije moguće, da izmišljamo, da lažemo. Međutim, evo, najnoviji dopis ministrice obrazovanja u kojem se traži da se ravnatelji na adekvatan način ponašaju prema djeci iz osnovne i srednje škole koja su promijenila spol ili koja mogu odabrati sama svoj rodni identitet, pokazuje da smo bili u pravu i da rodna ideologija zaista nastupa, odnosno želi se uvesti u Hrvatsku. Mi se nadamo i očekujemo da ćemo time što smo senzibilizirali Hrvatsku za ovu temu, da ćemo otežati uvođenje rodne ideologije i da će ljudi znati prepoznati elemente koji se kriju u Istanbulskoj konvenciji. Evo, osim što smo senzibilizirali javnost za ovu temu, još smo i postigli neke druge stvari. U najnovijem priopćenju, odnosno rješenju Ustavnog suda koje smo dobili, jasno je naznačeno da ne mogu lokalni dužnosnici i lokalni šerifi odlučivati o tome što je ustavno, a što nije. I to je jedna stvar, a druga stvar je da Ustavni sud je ustanovio da zapravo nijedna referendumska inicijativa ne treba plaćati niti tražiti dozvole od lokalnih vlasti da bi prikupljala potpise. To je jedna velika stvar, tako da će svakoj inicijativi poslije nas biti puno lakše prikupljati potpise, jer zapravo nije ni trebalo tražiti dozvole. Trebati tražiti više dozvole, niti će ih trebati plaćati, jer smo jako puno novaca, naravno, i mi i sve ostale inicijative do sada potrošile na plaćanje javnih površina. Ja bih sad dala riječ generalu Sačiću. Evo, dragi prijatelji, sve vas lijepo pozdravljam, osobito naše drage kuštovne volonterke, volontere. Bez vas ne bi to mogli mi uspjeti. Bilo je mnogo građana, velik dio hrvatskog naroda koji je želio sudjelovati u ovoj manifestaciji i obrani slobode hrvatskog naroda, no bez prilike gdje da to učine ne bi mogli doista izraziti svoju volju. Neki su nam to zabranivali što će ući u anale naše demokracije kao što je to u Rijeci Vojko Obersnel i Ustavni sud ga je... Ustavni sud ga je ukorio, a i kaznena prijava mu slijedi. Ali u tom smislu bi u ovoj slavniškoj atmosferi želio reći jednu pohvalnu činjenicu, a to je da je naš gradonačelnik Splita, gospodin Opara, kao da je znao kakva će odluka Ustavnog suda biti, on je dao našim volonterima sve prostore i sva mjesta za badava. I zato mu hvala. Jedini koji je znači anticipirao tu odluku i znao je cijeniti slobodu i ono što demokracija istinski jest. Želio bih posebno isto zahvaliti našim saborskim zastupnicima koji su nas u potpunosti podržavali, naš gospodin Hrvoje Zekanović, ovdje nazočan gospodin Ladislav Ilčić, predsjednik Razda. I ovdje nazočni hrvatski zastupnik
pobjednički general gospodin Željko Glasnović. Dakle, a sve ovo moramo zahvaliti ponajprije našoj heroini i gospođi koja je žrtvovala jako mnogo osobnog vremena, intelekta, energije, naša predsjednica gospođa Kristina Pavlović. Često puta doista na kraju snaga sve nas je i koordinirala i objedinjavala. Ovo što smo danas čuli u saborskom odboru za Ustav je od strane Grbina i njemu sličnih je apsolutno ispod razine demokratičnosti da si je uzeo ovlast taj saborski odbor da zaduži vladu Republike Hrvatske da provjerava vjerodostojnost i ne znam kako su sve rekli policijskim žargonom potpise naše subratske inicijative Narod odlučuje, što znači da impliciraju, odnosno da nalažu vladi i policiji da svakog pojedinačno 400.000 ljudi zove i pita jer je to njihov potpis. Sramac može biti. Građani Republike Hrvatske, sve drage ljude koji su dali povjerenje toj inicijativi Narod odlučuje za izbor promjenu izbornog zakonodavstva, podučavam kao magistar kaznenog prava. Kao magistar kazneno-procesnog prava podučavam da ni u kojem slučaju ne pristaju na nikakve anketare, na nikakve prisile i na nikakvo davanje izjava o tome jesu li glasali ili zaokružili potpisnu listu. To je njihovo ustavno pravo da sačuvaju svoju slobodu i svoju tajnost izražavanja. Onaj koji to čini, čini kaznena djela. Tako i za ovu inicijativu. Dakle, očekujemo da ako smo mi mogli u roku od 14-15 dana sakupiti gotovo 400.000 potpisa, očekujemo od ovog sabora i od ove vlade i nadležnih da izvole provjeriti u 14-15 dana potpise na način kako je to uobičajeno u demokratskim zemljama i da nas izvijeste da sabor stavlja u proceduru raspisivanje državnog referenduma. Hvala. Ispriko još jedno odavno već sam gradu Samobor on je dao potpisivati naše inicijative. Mi smo na jednoj tiskovnoj konferenciji rekli, spomenuli grad Samobor da ne da. Međutim, to je bila zabuna, evo ovom prilikom se ispričavamo. Evo, mi smo sada gotovi sa ovim našim izjavama ovdje, pa bi zamolila naše volontere koji nose kutije da se polako uputimo prema Saboru. A što se tiče medija, bit će prilika nakon što, ako želite, možete snimiti samu primopredaju kutija, a bit će prilika za izjavu isto samo kod vaših ploče u Saboru. Hvala. Thank you.
Yeah.
po novih. Dobro. Tema, kolega.
Opa! Zorkač. A jeste mi svi bili vani, nakon ove pušte bilo vani? Pa može, pravo. Koliko ste popisa skokali? Da, i gledajte baš u to kolegu sredinu. Pa, hvala. Dobro, ja ću sad vam reći da smo predali tu i možete imati... Samo sam putiš da sam govorio. Evo, upravo smo predali 377.635 potpisa. Nadamo se da će se ti potpisi prebrojati preko ljeta, da će se ustanoviti kako je dovoljno potpisa i da će se na jesen raspisati referendum na kojem ćemo otkazati izbornu konvenciju. Gospođa Pavlović, 24 dana su prošla od kad ste imali onaj rok za prikupljanje potpisa. Zašto vam je toliko dugo trebalo da se donesete u Sabor? Mnogi, odnosno neki zbog toga sumnjaju da ste potpise prikupljali i nakon što je rok prošao. Ovo vrijeme koje je prošlo, bilo nam je potrebno da bi kao prvo prikupili sve knjižnice sa terena. Dakle, onaj prvi broj koji smo objavili nekoliko dana nakon prikupljanja potpisa odnosio se na onaj prvi val koji je došao našim koordinatorima, koji su oni prebrojali tada. Međutim, još je neko vrijeme trajalo da sa terena stižu sa najudaljenijih krajeva Hrvatske sve knjižice. Nakon toga smo ih mi u našem stožeru još jednom sve prebrojali, provjerili. I evo, vrijeme prošlo, radi se o ljudima koji su to radili dobre volje, volonterima, koji nisu to mogli preko noći napraviti. Možete li nam detaljno opisati put i vrijeme koje bilo potrebno da se kupi jedne knjižice iz najudaljenijih krajeva Hrvatske u vašem stožeru? Pa evo, konkretno, volonteri naši su do ponoći tog dana skupljali potpise, sljedeći dan su trebali krenuti na posao, obiteljske obaveze i tako dalje, nisu mogli u vrlo kratkom roku doći do svih knjižica. Dakle, oni su najbrže koliko su mogli uspjeli skupljali knjižice, nakon toga je trebalo, oni su i prvi put prebrojali da bi nama javili koliko oni smatrali da su dobili potpisa od svog volontera sa terena. I nakon toga smo organizirali prijevoz u Zagreb i kad je to došlo tu, onda smo još jednom sve prebrojali. Kako je izgledao prijevoz? Dakle, možemo li razgovarati recimo o knjižici koja stiže iz Prevlake, recimo na to neki najudaljeniji dio Hrvatske u Zagreb. Koliko ostane potpisa u jednu knjižicu i koliko je knjižica došlo? Koliko je knjižica došlo za recimo nekog jako udaljenog kraja Hrvatske i koliko je putovala jedna knjižica? Ja vam sad ne znam točno koliko je iz pojedinog mjesta stilo knjižica, niti koliko je to dugo putovalo, ali smo mi organizirali prijevoz svih knjižica i svih krajeva. Možemo li pretpostaviti, recimo, iz Dubrovnika koliko treba jednoj knjižici da stigne do Zagreba? Evo, ja ću vam reći. Znači, iz Dubrovnika konkretno naš nadkoordinator dok je pokupio sve te knjižice, u svakoj po 50 potpisa, koliko je njemu trebalo dok se organizira, dok se financijski konsolidira, dok dođe do Zagreba ili vlastnim automobilom ili prevozom, toliko znači 4, 5, 6 dana i tako dalje. E onda se javi negdje iz jednog sela u Dubrovniku čovjek koji kaže evo kod mene još ostalo nisam ti stigao javiti 50-40 potpisa i što sad? Svaćate, imate oscilacije, ljudi, nisu to ljudi profesionalni koji će iz svog džepa sad svaki imao 1000 kuna, pa će i kartice, i telefone, i vozila, zaleđe Splita, znate koliko. Znači, on je dao onako na nadru, tu je gospodin Dražen i tako dalje. Čovjek je skupio 71.000 potpisa, pa znate šta to znači? Pa nije to po 50 knjižica negdje po 10 potpisa. Na tome treba vremena, nikakve, ja ne znam odakle sumnje sad da se nešto... Mi smo danas recimo u gostima imali gospodina Branimira Glavaša koji kaže da su njemu volonteri nakon isteka zakonom predviđenog roka pristupali i tražili da potpisa. Neka ga on to prijavi, odmah ja mislim da naša inicijativa sigurno nije. Jer smo mi odmah istu noć poslali priopćenje da je završio proces prikupljenja potpisa u skladu sa zakonom na referendum. A s druge strane, ako je neko kršio ili nam je htio napakostiti, moguće je to. Ili nas je htio diskreditirati dakle na drugi način. Kako što je mišljeno? Nema razloga ne vjerovati. Dobro, pa zašto bi mi uopće imali interes nakon 300.000, 350, 370, cijelu ideju iskompromitirati zbog 5-6 potpisa, pa šta ovo može? Ne. Pa da su da inicijativu naravno odlučuje, jer bi mi kada se tražili da se provjeri baš svaki potpis. U dosadašnjim provjerama potpisa za referendume uvijek je otkriveno otprilike oko 10% nevažećih potpisa. Bojite li se te provjere, jer 10% vama znači da bi to
Možete prema kamerama gledati samo, dajmo reći. Mi se ne bojimo nikakve zakonite provjere. Mi se samo bojimo da neko nešto ne napakira ili da nešto ne napakosti. Nažalost, u takvom smo stanju. Vi vidite šta je Ustavni sud nama donio zadnji tren da smo u potpunosti u pravu bili sa svim našim zahtjevima. U potpunosti mi smo ostvarili jedan grandiozan napredak u budućim demokratskim procesima. S druge strane, danas me gospođa Kristina obavijestila da smo iz Ministarstva graditeljstva dobili dopis da u cijelosti poništava rješenje Ministarstva graditeljstva Vojka Obersnela i stavlja se na našu stranu. I šta sad to znači? Hoćemo mi dobiti 15 dana za ponavljanje potpisa. Znači, 10% mi bi trebali imati 355.000 potpisa. To bi bilo pravedno zakonom kolegama za nas. A imamo 377.600. Ukoliko neko iz ovih institucija utvrdi 5-6% na zakonit način da su nezakonit, a Bože mili šta ćemo, pa nećemo revoluciju pisati. Ali ako otkrijemo da je bilo nekorektno, neetično, nemoralno, nezakonito, ako oni telefonski zovu ljude za ruka vuku, jeste vi potpisali, to je protuzakonito, to je protuustavno. Tu ćemo dići glas. Tako neće to trebati. Tako je, gospodine generale. Dobro. Eto, hvala vam na razumijevanju. Sve smo rekao, ja mislim. Referendum Istanbulske, pustite ovo. Zatvoreno.